Koji su to 6 koraka da se konačno udebljaš i iz mršavica pretvoriš u ženu sa oblinama? Danas ćemo pričati upravo o tim koracima, stoga ostani sa mnom do kraja videa jer će ti ovaj video koristiti. Dobrodošla na moj kanal, moje ime je Kristina Mikolčić, kao što već znaš, ili ako si prvi puta ovdje, ja sam medicinska sestra i fitness trener i na ovome kanalu bavimo se upravo ovom temom kako da se iz mršavica pretvoriš u ženu sa oblinama, jer je i to bio moj problem. Stoga se nadam da će ti moje znanje i iskustvo pomoći u tome. Hajde da sada krenemo sa prvim korakom. Korak broj 1. Donesi 100% odluku da si u procesu i da nema odustajanja. Misao koja će ti možda pomoći u tom procesu jest misao koju ja jako volim koristiti i misao kojega se volim prisjetiti, osobito u trenucima kada mi je teško, kada mi se ne da i kada mi treba motivacije, jest pravilo Jordana Petersona iz njegove knjige 12 pravila o životu, a ono glasi: Treat yourself like you are someone you care about. Ili u prijevodu, tretiraj sebe onako kako bi tretirao nekoga koga voliš ili za koga ti je stalo. Zašto vjerujem da će ti ova misao pomoći u tome? Pa čisto iz razloga što vjerujem da i ti, baš kao i ja, svi nekako kada su u pitanju drugi i kada su u pitanju naši voljeni, za njih ćemo uvijek napraviti sve. O njima brinemo na najbolji mogući način, čuvamo ih, mazimo ih, pazimo ih, ali nekako kada smo u pitanju mi sami, svi se nekako opustimo i kao da manje vodimo brigu o sebi, nekako stavljamo sebe na drugo mjesto. Stoga zaista vjerujem da kada razmišljamo o samima sebi, baš kao što Jordan Peterson u toj knjizi kaže, da bi trebali tretirati sebe kao što tretiramo druge ljude koje volimo. Kada pristupamo sebi iz tog ugla ljubavi i strpljivosti, onda se nekako taj pogled i taj proces mijenja i vjerujem da nam pomaže da imamo upravo više strpljenja i ljubavi prema samom tom procesu i da ne odustajemo kada nam je teško, kada nam se ne da i kada ne vidimo rezultate onoliko brzo koliko smo si mi to zamislili. U redu je da ti se ne da, u redu da ti je teško, u redu je da ima dana kada bi najrađe ostala doma i odmorila i apsolutno to nekada trebamo i napraviti, trebamo slušati naša tijela i kada nam je zaista potreban odmor, trebamo odmoriti, ali važno je da u cijelom tom procesu treniramo disciplinu i da ne dopustimo da nas naše vlastite misli uvuku u taj nekakav proces gdje samo još više i još dublje razmišljamo o tim našim mislima i na kraju sabotiramo sami sebe i zaustavimo se u cijelom tom procesu i prije nego što smo zapravo krenuli. Stoga svaki puta kada ti bude teško, sjeti se upravo ovog prvog koraka, a taj je da si odlučila da nema odustajanja. Prelazimo na drugi korak, a to je prehrana. Znam da je prehrana nešto što je većini mršavih djevojaka predstavlja jako veliki problem. Prvo pitanje koje nam se pojavljuje u glavi je to, ali kako ću ja unositi toliko hrane u sebe? I nama mršavim djevojkama je to prilično teško za postići, jer to znači da moramo jesti više nego što smo uobičajeno navikle. Ja sam više zagovaratelj toga da našu prehranu, pogotovo ako si početnica i tek si ušla u proces, da je ona prilično bazična, osnovno i da nema te nekakve, pod navodnicima ću reći, ekskluzive. Zašto je važno da nema te ekskluzive i da ne kupujemo koje kakve kuharice? Čisto iz razloga što će te to možda overwhelmati, odnosno stvoriti će ti taj nekakav preveliki pritisak kad vidiš sve te namirnice, sav taj popis, kako to sve izgleda. Možda ćeš se osjećati da cijela ta priprema je jako komplicirana, da dugo traje, da je zdrava prehrana skupa. Stoga smatram da bi trebala što više simplificirati te nekakve postupke koji su vezani uz nabavku hrane i pripremu hrane. Odakle i kako krenuti? Malo razmisli, prođi kroz svoj dan i razmisli kako izgledaju te tvoje navike vezano uz prehranu. Na primjer, možeš krenuti sa malim koracima poput ubacivanja zdravog doručka, osobito ako je doručak nešto na što nisi naviknula i taj obrok u danu izbjegavaš. Uvođenjem zdravog doručka u dan će ti pomoći da nekako održiš tu rutinu, da tokom cijeloga dana imaš redovite obroke. Zasigurno moramo imati
imati doručak, ručak i večeru i pokušaj da između glavnih obroka uvijek ubaciš i međuobroke. Za međuobroke, to sam već pričala u svojim prijašnjim videima, najlakše je zapravo da smiksaš nekakav smoothie kod kuće i u njega najčešće možeš ubaciti mlijeko, grčki jogurt, kojekakve orašaste plodove. Što se tiče namirnica, bitno je da u svojim obrocima uvijek imaš proteine, masti i ugljikohidrate. Nemoj izbacivati nutrijente iz svoje prehrane jer tako samo ulazimo u taj začarani krug prejedanja i restrikcija. Stoga bi ti preporučila da zaista pokušaš da jedeš sve namirnice, samo da više biraš one koje su zdravije i nutritivnije i da što manje pribjegavamo rafiniranoj hrani kao što je junk food i pekara. Sada ću ti dati nekoliko primjera od svake grupe namirnica što možeš jesti. Što se tiče proteina, nekakve osnovne namirnice, jaja, mliječni proizvodi, piletina, puretina, govedina, sir. Što se tiče masnoća, maslinovo ulje, avokado, orašasti plodovi, ribe, to može biti bilo koja riba, zatim ugljikohidrati, riža, integralna tjestenina, krumpir, isto tako nemoj zaboraviti i na povrće. Dakle, zaključno, najvažnije je da svoju prehranu održavaš što jednostavnije, nisu ti potrebni nikakvi recepti, svakako naravno možeš kupiti nekakve recepte. Treća stavka, odnosno treći korak, jesu treninzi snage. Ono što je jako bitno kod treninga snage jest to da imamo treninge barem do 3 puta tjedno. Sve što je manje od 3 puta tjedno, nažalost, neće nam baš previše pomoći da postignemo nekakve rezultate. Međutim, naravno, ako si početnica, bolje je treniraš kraće, da možda kreneš sa jednim treningom tjedno ili 2 treninga tjedno i da postepeno kroz tjedne povećavaš broj, odnosno frekvenciju treninga. Što se tiče konkretno treninga, kada je u pitanju trening snage, jako je bitno da naše tijelo stavimo pod stres, a to ćemo postići tako da koristimo utege. A trenirati možeš kod kuće i u teretani, međutim, ako krećeš od kuće, morati ćeš nabaviti nekakvu osnovnu opremu za vježbanje i ako se odlučiš za tu varijantu, onda ti preporučam da si možda nabaviš 2 bučice. To može biti od 2, 4 ili 5 kg. Možda možeš uzeti i giriju od 5 do 7 ili 10 kg. Također si možeš nabaviti i elastične takozvane booty band trake i utege za gležnjeve. I to će ti biti sasvim dovoljno za početak da nanesemo taj stres na mišiće i da ih potaknemo da oni rastu. Ako ipak odlučiš biti malo hrabrija i odlučiš da želiš krenuti u teretanu i mučite taj nekakav strah, sram i nelagoda, jer znam da se jako puno cura susreće sa time i da upravo iz tog razloga djevojke često puta izbjegavaju da idu u teretanu. Ono što ti ja preporučam za početak jest to da ne moraš odmah kada dođeš u teretanu sada krenuti i ići na sve sprave, jer znam da to može biti opet overwhelming, može nas previše opteretiti i može nas možda tu i zaustaviti jer ćemo razmišljati pa koje sprave koristiti, kako ih pripremiti, šta raditi, šta ako me drugi gledaju, što ako radim krivo, šta ako će mi se neko zbog toga smijati. Ono što ti ja preporučam jest da kreneš lagano. Dođi u teretanu, možeš odabrati nekakav prostor u teretani, možda prostor za zagrijavanje i ondje si možeš donijeti 1, 2 bučice, giriju, dakle donesi si nešto od slobodnih utega, pronađi taj nekakav miran kut u teretani, ondje zauzmi prostor i kreni od tamo sve dok se lagano ne akomodiraš, navikneš na prostor i ne osjećaš ti ugodno sama sa sobom, ali i u prostoru. Također postoji opcija da pitaš u teretani osoblje koje ondje radi, da te malo provedu kroz prostor i da ti pokažu kako se sprave koriste. Dakle, vidiš šta je tebi ugodnije, sa čime se ti osjećaš sigurnije i kreni od toga. A sljedeća važna stvar kada je u pitanju trening, bilo da treniraš kod kuće ili u teretani, izbjegavaj nekakve super cool pokrete. Zašto? Zato što kada smo početnici, jako je bitno da naučimo izvoditi pokrete pravilno, kako se ne bi ozlijedili, kako bi pravilno koristili mišiće i kako bi targetirali tu grupu mišića koju želimo.
Osnovni pokreti su u početku sve ono što ti treba, čučnjevi, iskoraci, hip thrust, potisci, povlačenja. To je sve ono što ti treba na početku i nema potrebe da kompliciraš i da radiš nekakve složene pokrete ili kombinacije pokreta. Sljedeći korak, ako se želiš pretvoriti iz mršavice u ženu sa oblinama, je taj da smanjiš stres i da se dovoljno odmaraš. Ovo je osobito važno za djevojke koje su mršave i koji cijeli život muče muku upravo sa time, a sada ću ti objasniti iz kojeg razloga. Naš živčani sustav čini simpatički i parasimpatički dio. Zbog modernog načina života, naš simpatički dio koji je odgovoran za onaj mod preživljavanje, borba, stres. Kada je naše tijelo konstantno pod stresom, osobito djevojke koje žele dobiti na mišićnoj masi, ono djeluje na taj način da utječe na naš apetit, odnosno nismo toliko gladne, nemamo potrebu za hranom, što samim time znači i da nećemo unositi dovoljno hrane. A rekli smo već na početku da moramo unositi dovoljnu količinu hrane i biti u tom kalorijskom plusu. Druga stvar, osim što utječe jako na naš apetit, upravo ovaj hormon stresa, kortizol, utječe i na naše mišiće, što znači da se naši mišići nakon treninga neće dovoljno oporavljati, rekuperirati i rasti. Stoga je jako bitno da simpatiku smirimo, tako da aktiviramo naš parasimpatički sustav koji će upravo to utišati, odnosno primiriti taj naš simpatički sustav. Kako ćemo to napraviti? To ćemo napraviti tako da prakticiramo aktivnosti koje umiruju naše tijelo. Apsolutno dovoljna količina sna, 6 do 8 sati, i znam da je to osobito kod mladih ljudi nešto što baš i ne prioritiziramo, ali san je zaista jako bitan, pogotovo u tom procesu rasta. Sljedeća stvar koja ti može pomoći u umirivanju simpatičkog sustava jest šetnja prirodom, meditacija, zapisivanje misli, vođenje dnevnika, razgovor sa voljenima, možda rad sa terapeutom. Dakle, odaberi neku od ovih aktivnosti, prakticiraj svakodnevno barem nešto od toga, barem se naspavaj ako ništa drugo, i garantirano će ti ovaj korak pomoći da ideš prema svome cilju, odnosno da rasteš na kilaži. Sljedeći korak je više praktične prirode, a to je da možeš upotrijebiti koje kakve trikove sa odjećom. Dok većina djevojaka obožava ići u shopping, to se možda i ne može reći za svaku mršavu djevojku, čisto iz razloga što uvijek imamo problem sa veličinom. Ili nam je sve preširoko, ili predugačko, ili ne možemo naći veličinu i često puta možemo završiti čak i na dječjem odjelu. Da li se to i vama dogodilo ili sam ja jedina? Isto tako često puta moramo prekrojavati, nositi košnajderice da nam nešto skrati, da nešto suzi. Postoje ti trihovi koje možemo upotrijebiti i koje će nam vizualno pomoći da se osjećamo ljepše, samopouzdanije i da već istaknemo te naše atribute. Mršave djevojke bi definitivno trebali izbjegavati tamnu odjeću, široku odjeću, nizak struk, čak i određeno donje rublje, recimo gačice, normalne gačice, one dosta znaju već naše gluteus onako dodatno špljoštiti i učiniti nas ravniji, tako da ako ti to ne voliš, odnosno ako se mučiš s time i ako ti to smeta kao što je meni smetalo, onda ti možda preporučam brazilke, recimo one će ipak onako ljepše doći na gluteus i istaknuti tvoje obline. Što se tiče odjeće, trebali bi nositi viši struk, zatim da su ti džepovi na gluteusima pozicionirani više. Možemo nositi svjetliju odjeću, pencil suknje, sjajne materijale kao što je koža. Koristi odjeću kao alat koji će ti podignuti samopouzdanje i zbog kojega ćeš se osjećati bolje, a ne da se sakrivaš i maskiraš. I zadnji korak za danas je taj nauči da nosiš svoje tijelo sa samopouzdanjem. I hajde da na ovu misao pogledamo sa malo drugačije perspektive. Sjeti se kada ulažeš u neki odnos, kada mu daješ ljubav, vrijeme i pažnju, koliko ti je zapravo teško onda odustati od tog odnosa. Pa istu tu filozofiju kada primjenimo na samima sebi, kada ulažemo u sebe, kada sebe tretiramo lijepo, kada više volimo sebe, kada više ulažemo sebe, onda ćemo i nekako teže odustati od samih sebe i od cijelog tog procesa i više ćemo
cijeniti sebe, voljeti sebe i sam taj proces. Tako da, znam da ovo zvuči malo izazovno, ali znam da je moguće. I to bi bilo to za danas. Nadam se da si nešto naučila, da te ovaj video inspirirao, motivirao, ali na dugoročne staze, da će ti isto tako i pomoći da malo promjeniš tu svoju filozofiju kada je u pitanju trening, zdrava prehrana, tvoj odnos sam sa sobom i da ćeš sada kada završiš sa ovim videom spremiti svoje stvari i otrčati trkom u teretanu. Ako si prvi puta ovdje, nemoj se zaboraviti subscribe-ati na moj kanal. Moje ime je Kristina, a mi se vidimo u sljedećem videu. Bok!